Nažalost, prošli tjedan je pokazao da sa strane HDZ-a nema volje za postizanjem suglasja. Ali mislim da poruka da su samo tjedan dana od 92 potpisa podrške to uspjeli svojim bahatim, arogantnim i neprincipijelnim ponašanjem svesti na 80 glasova kada se odlučivalo o pristupanju promjene Ustava, ja se nadam da će ih to malo urazumiti i pokazati da se u trenutku kada želiš ostvariti dvotrećinsku većinu, onda ne možeš ponašati onako kako si se naučio unutar svoje stranke ili na svojim koalicijskim sastancima. E pa neće ići. Mi takav bahatluk, takvu aroganciju tolerirati neće. Međutim, mi kao SDP iskoristit ćemo sve mogućnosti parlamentarnog rada i djelovanja koje nam stoje na raspolaganju. Kada vidimo da to nema smisla, odnosno ispravit ću se, ako vidimo da to nema smisla, onda ćemo ići na referendum. Kada će referendum biti, o tome ćemo na vrijeme reći i najaviti. Ali već sada koristim i ovu priliku da pozovem sve građanke i građane ove zemlje da razmisle o tome, žele li sudjelovati, žele li se uključiti u tu inicijativu i kada ona krene da nam se pridruže. Do tog referenduma će, nažalost, zbog ovog bahatluka HDZ-a najvjerojatnije doći. Kada dođe, bit ćemo spremni i osigurati da pravo žene na izbor, pravo žene da samostalno i slobodno odlučuje o svojem tijelu, uđe u hrvatski ustav i da ga više niko nikada u ovoj zemlji ne može dovesti u pitanje. Vjerojatno već razgovarate s nekim strankama. Razgovaramo sa političkim strankama, jasno vam je koje su stranke s kojima ćemo razgovarati. Upravo one političke stranke koje su zajedno s nama potpisale prijedlog koji smo uputili u parlamentarnu proceduru da ovo uđe u hrvatski ustav. Da pravo žene na izbor uđe u hrvatski ustav. To su političke stranke centra i ljevice. Da ih ne nabrajamo. Ukoliko i ako dođe do tog referenduma, hoćete li paziti na to da se na njega izlazi, odnosno da tu inicijativu idete po novim pravilima nakon ustavnih izmjena? To je nešto na što mi u ovom trenutku ne možemo utjecati. Ali opcija znači da idete po... Opcija je da idemo po starim pravilima, opcija je da idemo po novim pravilima. Koja pravila budu na snazi u trenutku kada se krene u prikupljanje potpisa, po tim pravilima će se referendum provesti. To u ovom trenutku ne ovisi samo o meni i s time nemam namjeru licitirati.